Ovim današnjim snimkom pokušat ćemo da se vratimo u 1929. godinu i odgledamo prvu partiju meča između Aleksandra Aljehina i Bogoljubova u borbi za šahovsku titulu. Bele figure igrao Aljehin, crne Bogoljubov. Inače, partija se nastavila skakačem F3, posle čega je igrano skakač F6, skakač C3, sledi pešak uzima pešaka i ne bi li sprečio spajanje pešaka, Aleksandar Aljehin odlučio da igra pešakom A4. Sledi E6, sledi E4, razvoj lovca, vezivanje skakača da bi usledio napad pešakom i naravno prebacivanje skakača na D5 uz dvostruki pritisak na skakača C3. Aljehin se štiti svojim lovcem, dolazi do razmene na polju C3 da bi se partija nastavila pešakom B5, a sa svoje strane Aljehin kreće skakačem na G5. Sledi F6 pešak, pešak uzima na F6, skakač uzima pešaka, posle čega je razvijen lovac na polju E2 i Bogoljubov odlučuje da nastavi pešakom A6. Sledi prebacivanje lovca F3, pretnja slabom pešaku C6, ali sledi i pretnja skakaču, tako da se ovo pomerenje pešaka iskoristilo za napad. Aljehin koristi priliku da napadne kralja, koristići se lovcem i damom, i zato sledi skakač uzima lovca, dama uzima skakača uz novi šah, tako da nakon ovog poteza crni nije želeo da se brani pešakom, već je izmakao kraljem na D7. Ovo je bila prilika i za dvostruki napad skakačem, napadnuta je dama i top, ali je Bogoljubov vešto izbegao ovaj napad igrajući damom E8, znajući da ako skakač uzme topa pada dama, tako da Aljehin nije imao tu priliku, već je morao da se zadovolji pomeranjem prvo dame na G6. To je bila prilika i za izvlačenje topa G8, da bi se partija nastavila prebacivanjem lovca F4, lovca B7 i nakon vraćanja lovca na G3, kralj je prišao svojoj dami i prišao skakaču u nadi da će dama uzeti skakača. Ali ovo je bila prilika i za novi pritisak i napad na Bogoljubova. Nakon ovog šaha usledilo je vraćanje kralja na D7, posle čega Aljehin odlučuje da stavi kralja na sigurno, rokirajući, i tako da se partija nastavila pešakom C5. Sledi pešak uzima C5 da bi došlo do prebacivanja lovca na D5 i nakon tog poteza je došlo do nove razmene, pešak uzima B5, pešak uzima B5, koja je prouzrokovala dalje razmene, top uzima topa, lovac uzima topa, da bi došao top na A1 pripretivši crnome lovcu, a Bogoljubov jednostavno izvlači skakača C6, braneći se damom po tom osmom redu. Usledio je poslednji potez ove partije, nakon čega Bogoljubov predaje, a potez je bio jedan jako interesantan potez, skakač E5 šah, i naravno tu je partija prekinuta pobedom Aleksandra Aljehina. Po čemu je ovaj potez doneo pobedu i zbog čega? Iz prostog razloga, ako pogledate ovu poziciju na tabli, vidjet ćete da u slučaju da se kralj pomeri na D8, dolazak kralja na D8 prekida odbranu dame i lovca, tako da bi u tom slučaju usledilo top uzima lovca dajući šah, može da se brani odbrana skakačem, da se zaštiti od tog šaha, ali top uzima i skakača, to bi bio mat, jer je kompletno, ako zamislite lovca i skakača, kompletno zatvoren taj sedmi red koji bi bio neka vrsta štita, napad na kralja i pod tim šahom to je u kraj priče, to je mat. Slična situacija bila bi sa kraljem na C8, top uzima lovca daje šah i nakon toga bi pala crna dama, što bi omogućilo laku pobedu još jednom belome, i svakako nam preostaje treća zanimljiva varijanta koja se nameće kao nekakav logičan nastavak, a to bi bilo skakač uzima skakača e5, što se čini najbolji nastavak da je partija igrana, ali problem je tada napad topom, ali ne uzimanje lovca, već top a7 sa šahom, koji prosto još jednom daje izbor crnome, ili će kraljem c6 ili kraljem c8, u varijanti kralj c6 usledilo bi fantastično dama e4 mat, a u protivnom kralj c8 dovelo bi do velikih gubitaka, jer top uzima lovca, izbacuje kralja i nakon top uzima damu. Crni bi se možda zadovoljio damom, ali bi ostao i bez drugog topa, što je sasvim dovoljno belome da dođe do pobjede. Videli smo znači prvu partiju ovog duela između dva velika igrača davne 1929. godine. Hvala na pažnji.